Pet dana sedmično ova grupa djece okuplja se na časovima gitare. Nastava se održava u Krajfonteinu, predgrađu Cape Towna u kojem vladaju bande, droge i kriminal. Njihov nastavnik Tommy Joste iz organizacije Neka svira muzika, a ne meci, već više od 2 godine vodi ovaj program u nadi da će muzika održati njegove učenike na pravom putu. Osjećam da muzika mijenja njihov način razmišljanja. Žele se baviti muzikom i razmišljati drugačije. Nije uvijek lako, to je težak posao jer djeci trebate ponavljati stvari. Ali oni to žele i voljni su i zato mislim da ima uspjeha. Djeca koja prate nastavu duže od 6 mjeseci mogu se pridružiti bendu, poput ovog u susjednom naselju. 15-godišnji Jordan Van Jarsveld kaže da je od uvijek volio muziku koja mu je, kako kaže, dala snagu. U martu 2021. naša porodica doživjela je smrtni slučaj. U nasilju bandi ubijen nam je rođak, a od tada živim u strahu. Svi živimo u strahu. Tada sam shvatio i rekao sebi da nakon toga konačno moramo otvoriti oči i da moramo raditi nešto sa svojim životom. Oni koji žive u Krajfonteinu kažu da se ovdje gotovo svakog sata čuju pucnjevi, a teško im je zaštititi djecu. U ovom području svakog mjeseca ima najmanje 12 ubojstava povezanih s djelovanjem bandi koje se bore za teritoriju zbog droge. U muzičkom programu nadaju se da će spriječiti djecu da im se pridruže, ali i spustiti tenzije između rivalskih grupa. Cedric Williams član je jedne od lokalnih bandi. Ovo je dio grada u kojem je stopa nezaposlenosti visoka. Izgubio je posao barmena i kaže da je zbog ograničenih radnih mogućnosti držanje podalje od ovih grupa gotovo nemoguće. U suštini, tamo gdje živite, uvijek ste dio te bande. To je pravilo života, pravilo ulice. Ja sam tako naučio. Znam odakle sam i to ne poričem. Ako me pitate hoće li to ikada prestati, vjerovatno ne. Da budem iskren, mislim da neće. No oni koji uzmu u ruke muzički instrument umjesto pištolja nadaju se da će ovakvi programi biti uspješni i da će dati alternativu djeci koja često nemaju gotovo nikakav izbor. Knock, knock,